Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu emisiju Dobar loš zao. Jasno, srdačni i lijepi pozdrav svima koji nas u Sarajevu i Srednjoj Bosni pratite putem odašiljača TV KIS, kao i vama koji ste i večeras odlučili biti uz program Hrvatske televizije Oskar C, iako je ponuda i konkurencija doista vrlo bogata. Iznimno večeras tri goste, ja ne pamtim da sam od preko 400 emisija ovoga tipa imao jednu u kojoj su bila trojica ljudi, međutim radi se o timu koji jednostavno ne želi nastupati razdvojeno, a rezultatima koje postižu i pothvatima koje uvode po prvi put u Bosni i Hercegovini zaista zaslužuju značajnu medijsku pozornost. Bave se plemenitim poslom, iako su razmjerno mladi, odudaraju od etabliranih predodžbi o liječnicima, radi se o liječnicima kao starijim mrkim ljudima koji, ako će biti premijarijusi, mora imati nekih 60 godina i biti vječito nenasmiješani. Imaju puno razloga za osmijeh moji večerašnji gosti nakon jedne velike stvari koje su više napravili. Ona je samo povod za njihovo gostovanje. Dakle, odmah do mene je primarius dr. Davor Tomić, zamjenik predstojnika klinike za urologiju sveučilišne klinike kliničke bolnice Mostar. Dobro večer. Dobro večer. Potom dr. Manuel Tipurić, također urolog. Dobro večer. Dobro večer. I na koncu dr. Mario Kordić, još jedan urolog iz ovog sjajnog tima sveučilišne kliničke bolnice Mostar, odnosno klinike za urologiju. Dobro večer i vama. Dobro večer. Naš studij je prilično malen, malo smo se pozbili, ali povod je velik, priča je zanimljiva. Ja vjerujem da će veliki broj naših gledatelja naći puno toga važnog i značajnog za sljedećih sat vremena, odnosno biti uz naš program. Naime, odmah, mislim da javnosti nije nepoznato, bilo je dosta i na portalima i u tiskovinama. Jučer ste vi, doktore Tomiću, budući ste evo, na vrhu piramide, makar od vas koji ste ovdje u emisiji, napravili jednu spektakularnu operaciju kakva do sad nije urađena negdje u Bosni i Hercegovini. To je bila operacija tumora koji je napao i srce. Žena je bila pacijentica dovedena u stanje kliničke smrti. Koliko je mene poznato, ja sam laik, pa nekoliko riječi o tom. Pa je dobro reći vam još i gledateljima. Radilo se o slučaju tumora bubrega koji se proširio na glavnu šuplju venu i prodro je sve do srca. Pacijentica je premještena iz druge ustanove u našu bolnicu, znači iz RMC-a Safet Muć, premještena na kliniku za urologiju kliničke bolnice Mostar. Onda smo se dogovarali i za timski rad i timsku operaciju sa timom kardiokiruga, sa ljudima kao što su voditelj kardiokiruške službe na našoj bolnici, sa primarijusom Sadom Ulahasanovićom, doktorom Gordanom Đuzelom, doktorom Bošnjakom i sa anesteziološkim dijom ekipe i sa doktoricom Senijom Jahić, koja je bila zadužena kao voditelj anestezije u tijekom operacije. Dakle, to je nešto što je gotovo pionirski pothvat, evo da uključimo i doktora Tipurića, makar kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, a čini mi se, koliko sam uspio doznati, ni u susjednim državama nije baš uobičajena i svakodnevna operacija. Tako je, radi se zaista o vanrednoj operaciji. Naime, u bližem okruženju, hajde recimo da tu ubrojim i Republiku Hrvatsku, ne radi se o rutinskoj operaciji. Mislim da su napravili 2 do 3 takve operacije u našoj Bosni i Hercegovini. Nijedna takva operacija nije u povijesti napravljena. A ovoga, recimo, evo par podataka iz literature. Najveći svjetski centar koji se bavi takvom vrstom patologije, Cleveland, je referirao tek 43 takve operacije. Naravno, rastom naše kuće, odnosno klinike za urologiju, a i cijele sveučilišne kliničke bolnice Mostar, odnosno opremanjem, zahvaljujući našoj upravi, omogućeno je da se ovakva neka operacija napravi, zbog toga što za izvođenje ovakvog zahvata je potrebna iznimna tehnička podrška i u smislu mašina za izvantjelesnu cirkulaciju i u smislu jake anesteziološke podrške, tako da kad su ovi uvjeti zadovoljeni, onda smo se odlučili, evo, imali priliku napraviti tu operaciju. Evo, uključimo i doktora Kordića. Pretpostavljam da je jedan ovakav zahvat bio i veliki izazov za sve vas koji ste sudjelovali u njemu, uz onu dimenziju odgovornosti koja radi se naime o životu, ugroženom životu, što se ne može zanemariti. Apsolutno, jako veliki izazov. Ja sam imao priliku prije 2 godine upravo na ovakvoj jednoj sličnoj operaciji u Hrvatskoj biti zajedno sa timom sa Rebra.
tako da izvučem nekako iskustvo iz tog perioda. Naime, odgovornost je jako velika i sam ovaj slučaj je bio takav da smo u principu morali malo pomaknuti operaciju 2-3 dana ranije nego što je planirana, jer je pacijentica bila životno ugrožena. Jel? Zbog edema noga, zbog zastoja venske krvi koja nije doticala više u srce, smo bili primorani 2 dana ranije pomaknuti tu operaciju. Doktore Tomiću, jeste bio izazov, jeste bila odgovornost, ali čini mi se i potvrda istodobno velikih mogućnosti kompletne sveučilišne kliničke bolnice Mostar, koja se evo uz prije nekoliko mjeseci uvedenu kardiokirurgiju ili prije otprilike godinu dana nameće i sa svojim drugim odjelima, evo konkretno i sa urološkom klinikom, kao mjesto gdje se rade vrlo komplicirani zahvati i da se zapravo ne mora ići dalje po bijelom svijetu. Pa evo, možemo se osvrnuti nekako u kratku povijest. Naime, preseljenjem u novu zgradu kliničke bolnice Mostar, klinika za urologiju uz odjel kardiokirurgije kliničke bolnice Mostar, svakako su dvije najmlađe službe i osnovane su u principu tek prelaskom i preseljenjem u nove prostore. Znači, kardiokirurgija i urologija praktički kao klinika postoje zadnjih godinu i pol dana. Ono što je bitno reći da je u etabliranju i razvoju klinike za urologiju u pozadini jedan veliki, veliki, veliki rad i dugotrajni vremenski period. Klinika za urologiju se počinje razvijati negdje još daleke 95. i 93. godine, kada je počivala i djelovala kao urološki odsjek u sklopu klinike za kirurgiju i za kirurške bolesti i urologiju, gdje je brojala samo jednog specijalistu, dva specijalizanta i 7-8 medicinskih sestara. Kapacitet tog odsjeka bio je negdje oko 15 postelja, dok danas evo imamo 36 postelja, 8 postelja postintenzivne skrbi, 7 specijalista urologa. Tamo su ti reći puno više specijalista. Tako da je za 15 godina jedan zavidan planski period i razvoj da bi se postigli ovakvi rezultati kakvi se postižu kao danas. Evo i za vas, cijenjeni gledatelji, pitanje u stalnoj rubrici Hipotetično gledano, čiji je sponsor Hipobanka. Pitanje je jednostavno, smatrate li sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar osposobljenom i za najzahtjevnije medicinske zahvate? Roc da, roc ne, moguće SMS poruke koje šaljete na broj 091-410-701. Jasno, po običaju, na koncu emisije nekog od vas očekuje dar banke, kartica sa 50 konvertibilnih maraka, lijepo će doći u ovom vremenu kad novca baš i nema previše. Dakle, vi se javljajte od sad pa do konca emisije. Još jednom ponavljam, SMS poruke roc da ili roc ne, šaljite na broj 091-410-701. Pitanje je, smatrate li sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar osposobljenom i za najzahtjevnije medicinske zahvate. Evo, ja sam u početku rekao trojica mladih ili razmjerno mladih liječnika, znate ono u narodu vas da ako je primarius, ako je doktor, pa neke operacije, malo stariji čovjek, vi ste stvarno mladi. Jesmo, pa evo, najstariji naš... I nasmiješan vidim. Je, tako, najstariji član našeg tima ovoga i izgleda naravno vrlo mladoliko i sam šef naš također predstavlja jednog mladog liječnika, specijalistu. Ja i kolega Kordić ovoga smo specijalisti jedno 3 godine, ali smo u urologiji jedno 10 godina. Jedan doista mlad tim od kojeg najstariji član nije stariji od 49 godina. To je vjerojatno daje i malo više hrabrosti, kuraži, želje za dokazivanjem uz ove mogućnosti koje klinika nudi. Apsolutno. Daje velik kuraž i mislim da smo u ovom području, evo, Rečeks Jugoslavije, jedan možda od najmlađih timova i mislim da smo jedan od najsposobnijih timova, što joj dokazuju i operacije koje radim, apsolutno. Doktore Tomiću, ajde da, mislim da vas veliki broj naših gledatelja poznaje, ali budući je i zona servisove televizije zajedno s partnerskom TV KIS malo veća, recite nekoliko riječi o sebi. Pa evo, da ne krijem godine. Dakle, dobro, vi ste sreli na trajnom privremenom radu ja, u Mostaru. Ja, tako je, radim u Mostaru negdje 95. godine, kada sam se nakon položenog ispita u Hrvatskoj na kliničkoj bolnici Rebro
zatekao je 11. mjeseca i došao na rad tu. Zatečeno stanje bilo je, kažem, da sam bio sam kao specijalist. Još trojica kolega bile su na specijalizaciji u to vrijeme. Doktor Zalihić, doktor Bernik su bili na drugoj godini specijalizacije. Doktor Stojčić je bio na trećoj, odnosno završnoj godini specijalizacije. Tada su još 95. godine dolazili u Rozi na kontinuiranu potporu iz Osijeka, na čelu sa profesorom Tucakom koji je osigurao kontinuirani onaj dolazak urologa. Poslije toga se negdje od 96. priključuje doktor Stojčić, pa potom 98. kolega Zalihić i kolega Baranik. Tako da negdje 98. imamo već 4 specijalista, kažem, onda smo postali još kao odsjek u sklopu klinike za kirurgiju i urologiju. 2001. negdje na akciju otvaranje medicinskog fakulteta, što je vrlo bitan događaj. Opet malo više o drugim stvarima nego o sebi, ali dobro. Pa evo, govorim ovako, što se mene tiče, za taj period negdje od 95. pa do danas, brojna edukacija je bila evidentna. Nakon 98. godine sam proveo negdje 6 tjedana u Americi, potom u Njemačkoj negdje 6 tjedana 2003. kontinuirano na odlascima na stručna usavršavanja, na kongrese, tako da ono... Stigli ste u međuvremenu sretno oženiti, pošto je otac, je li tako? Tako je, otac dvoje malodobne djece, tako. Ajde, da čujemo i doktora, prije svega kako slušaju mlađi? Dobro, jako, nisu dobro, tako mlađi. Da nisu puno mlađi, jer jesu, u principu, jeste, razlika je značajna. I kažem, u razvoju se vodi nekakav planski razvoj. Doktor Tipurić je došao 2002. Doktor Korić 2003. 2005. kolega koji je trenutno na završnoj godini specijalizacije na Rebru, doktor Bekavac. Doktor Ignatkov je također došao u protekle godine, tako da se za kratak vremenski period jednim planskim razvojem stvorila jedna kritična masa sa prosječnom dobi negdje od 35 godina, što je ipak zaista respektabilno. Mislim da smo trenutno najmlađa urološka kuća u širem regionu. Evo da čujemo nekoliko riječi doktoru Tipuriću, jedan iste mlade garniture mostarskih urologa. Pa evo, kažu da nije zahvalno pričati o sebi, znači to je govore drugi, ali ukratko, evo ja sam